Dosadašnji proces u slučaju Gadžun nije počeo i ne protiče onako kako je porodica očekivala. Prošao je kroz nekoliko turbulencija. Naime, ročište koje je bilo zakazano za danas za 10 sati ponovo je odgođeno zbog, prema pisanju brojnih medija, toga što je sudija na bolovanju. Pomjereno je za 7 dana, dakle za naredni četvrtak. Prethodno je ročište bilo zakazano za 2. novembar i tada je odgođeno zbog toga što niko od branilaca optuženih nije došao na sud. Razlog tome je, kako je tada navedeno, jeste zbog njihovih ranije preuzetih obaveza, a jedan od branilaca je bio izvan teritorija Bosne i Hercegovine. Tada je sutkinja zakazala novo ročište za danas i kazala je da će se ono održavati svakog četvrtka. Porodica Gadžun je razočarana, i dalje se nadaju da će doći do istine i pravde, poručuju da će se i dalje boriti. Podsjetimo, kantonalni sud u Sarajevu 11. jula potvrdio je optužnicu tužilaštva kantona Sarajevo protiv Suada Rožajca, Nine Jovanović i Jasmine Halimić u slučaju smrti djevojčice Džene Gadžun. Anesteziolog Rožajac optužen je za teško krivično djelo protiv zdravlja ljudi i nesavjesno liječenje, dok se oftalmolozi Jovanović i Halimić terete za zloupotrebu položaja ili ovlaštenja. Sve troje su nedavno pred kantonalnim sudom negirali krivnju i optužbe koje im se stavljaju na teret. Podsjetimo, djevojčica iz Kaknja, Džena Gadžun, preminula je 14. novembra 2021. godine, a 3 dana nakon što je zbog operacije spuštenog očnog kapka operisana u privatnoj ordinaciji u Sarajevu. Arijana Misimović-Kurdija, BHT1, Sarajevo.